Dobrodošli u Vodka Sveučilišta u Mostaru. Umjetna inteligencija je ovogodišnja tema PR medija i sport deis iz konferencije, a prije nego što nam sudionici ponude nova znanstvena stajališta i otkriju vidike primjene umjetne inteligencije u odnosima s javnošću medijima i sportu, na Vodka kauč pozvali smo Tomislava Volarića, voditelja Centra za informacijske tehnologije Sveučilišta u Mostaru, da nas uvede u temu konferencije. Tomislave, dobro nam došli. Hvala kolegice na ovako lijepom uvodu. Ovaj, čestitke na, na ovoj emisiji. Vjerujem da će biti e, praćena. Za početak, što je dovelo do toga da umjetna inteligencija bude tema ovogodišnje PR, medija i sporta iz konferencije? Pa evo iskreno ja sam dio organizacijskog odbora, međutim sama vizija rektora i cijelog odbora je bila ta da budemo aktualni. E, definitivno se danas je umjetna inteligencija neka, neke su tu ključne riječi popularne i aktualne i e, ja mislim da u biti dosta odnosa s javnosti radi za umjetnu inteligenciju, tako da je došlo vrijeme kada da pokažemo na konferenciji što tu umjetna inteligencija radi za odnose s javnošću. Što sve obuhvaća umjetna inteligencija? Umjetna inteligencija je jako širok pojam. E, mislim da mi o tom pojmu ne znamo jako puno. E, ja jesam e, doktorirao u području umjetne inteligencije, međutim mogu reći samo da mi je uže djelovanje primjenu umjetne inteligencije u obrazovanju i trudim sa svojim timom istraživati u tom području. Međutim, sam koncept umjetne inteligencije ne traje zadnje dvije, tri godine od kad je ona postala popularna, nego on traje u nekih zadnjih dvadeseta godina i znamo da jako puno ona doprinosi našem čovječanstvu. Znači, sigurno i vi kolegice imate ovaj, na mobitelu raznih aplikacija da ne znate da vas te aplikacije na, na raznim lokacijama prate i uzimaju vaše podatke. Onda je tu došla umjetna inteligencija da vam ona predloži neke sugestije. To su samo neki mali mini primjeri, ali medicina koristi jako puno umjetnu inteligenciju i sam taj IT je postao popularan najviše radi primjene. Ako znamo, a znamo svi da se auta do sada priliku voze sami, ali nije došlo do idealne situacije, znamo da je primjena široka. Možete li nam dati primjer uh, umjetne inteligencije, njene primjene u kontekstu društvenih mreža? Um. Pa da, u biti društvene mreže su i nastale sami time da su one na neki način besplatne, prekratljive svima da se mi umrežujemo. Međutim, sami primjer je, sad sam bio spomenuo vaš mobitel, međutim, ako se vi nalazite na nekoj lokaciji, on vam predloži vaš prijatelj negdje u blizini, umjetna inteligencija, ali u ovom, ovom pogledu ne bih rekao čak samo umjetna inteligencija, nego alati umjetne inteligencije vam pomažu da vam daju određenu predikciju ka vam na, na, na društvenoj mreži izbaci prijedlog nekog vašeg prijatelja, prijedlog neke grupe, Puno toga se kriju razni algoritmi za kojeg u toga mi nismo svjesni, ali u biti same društvene mreže e, koje su god sada trenutno aktale popularne, one koriste metode umjetne inteligencije, samo se tu moramo malo zapitati e, da li one remete e, naše osnovno ljudsko pravo, a to je pravo zaštiti naših informacija. Mislim da se o tome jako malo govori, e, govorit ćemo čak i na ovoj konferenciji o tome, međutim mi također imamo jako dobru konferenciju Mostat koja je ove godine također prilagođena umjetnoj inteligenciji koja će imati jedan poseban panel, a imali smo i prošle godine, nikad nije dovoljno mijenjati svijest i gledati koliko smo mi ugroženi od tih svih informacija i da li mi stvarno želimo dati te informacije. Samo znamo da smo, u biti mi samo gledamo društvenu mrežu, ona nam treba, trebamo je koristiti, međutim ne čitamo na mala sitna slova što je normalno, ali edukacijom ćemo početi i čitati te stavke. Kako regulirati umjetnu inteligenciju i smatrate li da će biti jednako teško kao s internetom? Da, mi imali smo sada jedan summit u, u Velikoj Britaniji, su došli svi lideri od predsjednika Bajdena do lidera Europske komisije cijele i tijeli su cijelu važnost dati znači, tome na regulaciju umjetne inteligencije. I kada govorimo sve trebamo, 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 ako izbacimo samo ovaj pojam umjetne inteligencije i zamijenimo ga sa pojmom interneta, bit ćemo iste stavke. Sve smo mi to prošli, ovaj, mislili smo da nam internet prijetnja, puno ljudi je bilo i stavljalo neke plakate, izborne kampanje, treba ugasiti internet, sam da točno znamo gdje je internet, tako će biti definitivno s umjetnom inteligencijom, ali dobro je da cijeli svijet razmišlja o njoj, da se priča, da je reguliramo, da se otvaraju novi studiji, ja mislim da je sve da je jako bitno početi od edukacije s dolaskom edukacije mi ćemo i regulirati ove neke stavke isto kao što i vi sada nama s ovom nekom emisijom ja sam točno sad naučio razliku između podkasta i vodkasta nisam znao pojavom umjetne inteligencije pojavila se javna rasprava za odnosno protiv što vi mislite o tome Nedavno sam imao predavanje svojim studentima na umjetnoj inteligenciji i ovaj, našao sam jedan, jednu sliku na internetu sam pokazao, a to je bila slika nastavnika matematike gdje rade prosvjede moramo izbaciti digitrone. To je bilo prije nekih 30 godina. Ogromna rasprava je bila, a sadašnje, druga slika došla je moramo izbaciti chat GPT. Znači, ovaj, mi ne možemo neke stavke zabraniti, mi se moramo samo njima prilagoditi. Znači, umjetna inteligencija već je tu i malo prije sam na početku bio rekao, jako puno umjetna inteligencija i tvrtke koriste PR, koriste odnose s javnostju, da dođu do medija, E, mislim da je bilo sinoć emisija otvoreno tema umjetna inteligencija, pa cijelu godinu umjetna inteligencija, pa i ova konferencija, svi o njoj pričamo, e, definitivno nećemo zabraniti, nego ćemo samo biti svjesni da je ona tu, ali ako malo bolje e, pročitamo o njoj, e, počnemo se educirati, vidimo da ona traje zadnjih 15 godina, da smo mi tu, da, ona, da je ona sve prisutna, samo je sada došla do, do, ajmo reći, do odnosa s javnošću. Umjetna inteligencija u budućnosti nije tajna da postoji strah da će umjetna inteligencija u budućnosti prevladati. Smatrate li da je taj strah opravdan i da postoji mogućnost da umjetna inteligencija ugasi potrebu za ljudskim resursima? E, ja uvijek se borim da kažem da straha ne treba biti, treba biti samo opreznosti kao sa svim tehnologijama koje smo koristili. E, mi govorimo da ne treba uvoditi umjetnu inteligenciju u škole, mi moramo samo istraživati kako je uvesti, jer ćemo kasniti ako je ne uvedemo, samo pitanje kada, kako i moramo napraviti e, spoj interdisciplinarnih zanosti, jer u je biti sama umjetna inteligencija e, do primjene ne dolazi samo od IT-ovaca, nego dolazi do široke stavke kao što ste vi ovaj dio odnosa s javnošću, tako postoje i logopedi i pedagozi koji moraju se uključiti u te neke javne rasprave da dođemo do njih. E, hoće li izbaciti e, ljudsko djelovanje definitivno hoće, ali morat ćemo, morat ćemo se prilagoditi i znamo kako je išlo, ne znam ni ja sad na pamet, bubama automobilska industrija, ovaj, da se nisam prilagođavala automobilima, pa mi vi sada imali jako popularnu struku, a to je ovaj ljude koji potkrivaju konja. Znači imali smo, oni su jako bili traženi da konj bude u full opremi ovaj znamo što je došlo do automobila. Međutim, mi se moramo mijenjati sad smo ovdje na sveučilištu, znamo da se sveučilište nije mijenjalo zadnjih 150 godina, zove se SKT jedno predavanje ovaj, e, i mislim da će obrazovanje u nekih sljedećih deseta godina napraviti najveću, najveći iskorak jer se akademije sveučilišta boje promjene i tu će biti definitivno najvećeg iskoraka ako hoćemo pratiti svijet tržište, a da će se zanimanje mijenjati, to je bilo i kroz povijest, umetna inteligencija će nama samo olakšati. Tako da moj neki taj, ako mogu reći zaključak je, ne treba je se bojati, zamijenit će tržište, zamijenit će međutim one neke dosadne poslove, a to je znači, kreaciju, sam ljudski mozak u pogledu koliko je kreativan i osmišljavanje nekih drugih stavki, po meni neće nikada zamijeniti, jer u biti tvorac umetne inteligencije kako ona sada je čovjek, neko je to osmislio, neko s tim upravlja i ja mislim da će, da će biti dovoljno razuma, dovoljno ljudske pameti, ovaj da, da definitivno mi e, upravljamo umjetnom inteligencijom kako smo upravljali i do danas. Da, dakle, soft skills e, neće moći zamijeniti umjetna inteligencija. Slažem se, je definitivno ta emocionalna inteligencija i sve druge inteligencije koje nisu vezane isključivo za preciznost, za, za, za logičko razmišljanje. Pa evo, ne znam, rekli smo ponovo, automobilska industrija. Da li je normalno više da čovjek farba auto, više nije? Znači, to je automobilska industrija izuzetno daleko otišla, međutim unutar edukacije, unutar odnosa s javnošću sad polako već dolazimo da nam tipa u vašoj struci skrati tekst, napravi prijedlog izvješća nekoga, pročita neki tekst na francuskom i jako vam dadne neki sažetak, to je samo aktualan primjer algoritama umjetne inteligencije koji vam stvarno doprinose da vaš posao ne bude do sada, nego da imate vi vremena za kreativnost. Spomenuli ste akademsku zajednicu i da je teško promjenjiva. E, smatrate li da je važno akademsku zajednicu poticati da krene koristiti alate umjetne inteligencije i je li bilo teško sa sveučilištem u Mostaru? Smatram da je potrebno poticati, mislim da sama akademija mora poticati sebe, a onda društvo jer to je naša neka društvena odgovornost. Trenutno dio čim se ja bavim i nas na sveučilištu je također i digitalizacija obrazovnog sektora cijele vertikale obrazovanja i to je za nas stvarno veliki izazov. Otvorili smo i Centar za umjetnu inteligenciju sa mojim kolegom Hrvojem Ljubićem koji vodi tu priču. Definitivno moramo raditi na tim iskoracima, ali iskoraci dolaze tek onda malo o, o, idemo na edukaciji, što sve ona može raditi i da sa raznim radionicama pokažemo koliko nam ona može olakšati. Primjer ove konferencije je koliko se učilište radi dobro i na dobrom putu je, jer ja sam bio, evo sinoć sam malo gledao ovaj, teme koje su za ovu konferenciju napravljene. Izuzetno mi je drago da imamo, ne znam, ja profesore sa engleskog jezika pa kažu koliko se uči dobro engleski jezik pa da imamo profesore sa prava koji žele ući u tu stavku i to prilagoditi sve odnosima s javnošću, to je bogatstvo E to je se da prati i trendove. E sad je samo pitanje koliko ćemo zahvatiti broj ljudi i što bude više, bit će nam svima lakše. A onda ćemo, kažem, znati mi prilagoditi to e, da bude također se i na tržištu, da iskoristi alate koje se već sada stvarno, stvarno često koriste. Odnosi s javnošću u mediji ili sport, na što je umjetna inteligencija ostavila najveći trag do sada? Uh, teško pitanje, da ga malo ne razmislim, ali na prvo bi stavio čak sport, nemam, kažem, uticaja dub, dubinskog istraživanja, Rekao sam da je moje područje umjetne inteligencije u obrazovanju. Ovaj, sada pripravljam jedno predavanje za odnosu s javnošću i vidim da je tu napravljeno dosta toga. Međutim, da nema previše iskoraka. Ovaj, Velika Britanija radi jako velike stavke, ali vjerujem iz, iz sadašnjeg iskustva što ja imam, a ne mora to biti točno, da je do sada napravila odnosno te tri stavke najviše za sport, jer od samog, samih sportaša njihove praćene analitike eh, dovedeno je do savršenstva da jednome treneru upravi i analitici damo na, na, na jedan klik izvještaj tko se kako ponaša međutim ne kako se ponaša neko na terenu nego ako ćemo pogledati cijeli stadion ako ćemo pogledati cijelu, cijelu publiku cijeli je to paket jedne industrije eh, gdje je umjetna inteligencija eh, već prisutna dugi niz godina i evo za kraj u programu konferencije jedan naslov se posebno istakao. Je li umjetna inteligencija više umjetna ili inteligentna? Što biste vi rekli? E, ako mogu da kratko odgovorim, rekao bi više umjetna. Više umjetna, ovaj, a ona će biti onoliko inteligentna koliko je e, mi naprijedimo. Hvala. Imate li nešto za kraj poručiti još? Pa evo, htio bih samo, kako sam rekao na početku, pohvalit vas i vaš tim, ali i cijeli studij odnosi s javnošću Filosofi fakultet i, i, i ovaj, koje se učilište koje radi na ovoj konferenciji dugi niz godina. Ja sam samo nekoliko zadnjih godina prisutan malo da, da samo popratim te neke određene stavke, nego radite velike iskorake, ne samo s ovom emisijom, nego sa cijelom konferencijom i evo ja vam na tome čestitam. Tomislave, hvala što ste bili naš gost, družimo se svakako na konferenciji. Pozivam i vas da budete s nama putem live streama Sveučilišne televizije SUM TV tijekom 8. 9. i 10. studenoga.